Veliki pozdrav svima. Danas je cijena Bitcoina naglo pala dolje. Mnogi su ostali šokirani. Mnogi su se pitali što se sad dogodilo, zašto se dogodilo i tako dalje. Ja sam u prošlom videu nabacio samo hint o čemu se radi, koja je to velika panika. Međutim, broj poruka koje sam dobio nakon toga je nevjerojatan i svaka poruka je ista. Što ako padne Binance? Što ako propadne menjašnica Binance? I zaista, treba si postavljati to pitanje i da ću neki svoj odgovor, možda sam u pravu, možda sam u krivu, zadržavam neko svoje pravo da imam svoje vlastito mišljenje, iako to ovdje na Balkanu nije popularno, na Balkanu smijete, misliti samo ono što misli masa, ne daj Bože imat svoje vlastito mišljenje. Međutim, moje i ne dam ga, odnosno reći ću ga. Ovaj, vi napišite svoje vlastito mišljenje dolje o ovoj cijeloj temi. Naravno, izvućemo nekoga u komentarima, neko može dobiti i kripto novčanik. Svakako uvijek, subscriberi koji prate ovaj kanal, koji stave like i komentar, uvijek ulaze u izvlačenje. E, međutim, zanimljiva stvar. Ja ne znam da li vi poznate braću Winklevoss, na primjer, mjenjačnice Gemini. E, da li poznate osobno CZ binance Chang Peng Zhao? Je li on prijatelj možda? Kužite. E, ne znam sad kakvi ste sa, sa Justin Sanom. Da li znate Justin Sana, Huobi mjenjašnica? Da li znate nekoga od vlasnika ovih lokalnih mjenjašnica pa ste onako best friend forever? Da li znate nekoga sa crypto.com i tako dalje? Kad životima branite sve te mjenjašnice. Znači, da li smo mi izgubili kroz neko vrijeme u, u kriptu pojam što su mjenjašnice i čemu one služe? Svačate? preko 120 milijuna korisnika ima Binance i sad postavlja se pitanje što bi se dogodilo, što ako? Što ako padne Binance? Da li je to kraj svijeta? Da li je to gotova za kripto? Kužite, ja mislim da se to dogodi sutra. Ovo, ovo su ozbiljne optužbe od ozbiljne organizacije, znači koji su njima uh, njih tuže, znači nije za frkancija, Ameri su očito odlučili da će ovdje izvući priču do kraja, međutim vjerojatno, vjerojatno vjerojatno će se pokazati kao i svaki puta do sada, jer a, do sada od 100 puta, 100 puta je bilo fad i, i, laži i pucnjevi u prazno, tako da moguće da će se dogoditi sada. Međutim, ok, pratimo, vidjet ćemo što ako je istina. Jeli? Međutim, drugo pitanje, 120 milijuna ljudi, 120 milijuna ljudi ima nalog na minjašnici Binance. Mi ne znamo koliko ti ljudi, kako su oni rasporedili svoje kriptovalute da li imaju naloge na još pet mjenjačnica, da li drže nešto na novčaniku, nešto na Binanceu, nešto na Krakenu, nešto na Hobiju, nešto na Bitmartu, nešto na GTO, nešto na PM, sam sad ti ja reći. Kužite, mi ne znamo koliko ljudi je zaista all in sa svoj, svom svojom imovinom, znači u dolare, u, u usd evima u, u stablecoinima, sa svom svojom kripto imovinom, sa ovim drugim projektima, tokenima, coinima, kao na primjer ima Bitcoin, Ethereum, Cardano, neke šitare tamo ima u, u, u tim projektima i ima u rezervi nešto a, USDT-a. Mi ne znamo da li zaista postoji veliki broj ljudi koji su all in na binance i onda je teško izračunati koliki bi to zaista bio udar na kripto svijet sada da padne jedan Binance. Znate, mi smo imali prošle godine, volim uspoređivati te podatke, zaista smo imali u toj krizi uh, da je nekoliko miliona ljudi ostalo bez svega. I to je zaista, zaista ono. Neka razina, recimo, imamo sad 7, 8, 9 miliona ljudi koji su ostali bez svega kad je pao FTX, kad, je pao, kad su sve mjenjačnice popadale, ove velike kompanije preko Celsiusa, BlockFi-a, Voyager-a dalje. Sve što je palo je palo i mi imamo situaciju 7-8 milijuna ljudi je ostalo bez svega i jednostavno imaju pravo biti ljuti, razočarani, tako vjerovali su u krivim platformama, krivim mjenjačnicama. Međutim, u isto vrijeme ušlo 80 milijuna ljudi u kripto. U isto vrijeme, u vrijeme krize. I sada jedna mega kriza, zamislimo tu mega krizu, Pala je mjenjašnica Binance. Pala je. Propala je. Ko može profitirati u toj jednoj velikoj mega krizi? Što nas je naučila prošla kriza? Ajmo tako razmišljati. Što nas je naučio pad FTX-a? Znači, imat ćemo kratkoročnu krizu koja će trati vjerojatno mjesecima. Imat ćemo afere. Imat ćemo privođenja. Pričamo samo hipotetski. Što bi bilo kad bi bilo ako se ikad desi? Imat ćemo lude priče. I znate što ćemo još imati? Imat ćemo lude popuste projekti, vrhunski projekti, ni krivi ni dužni, cijena će im se srozati. Ja sam nedavno rekao video kad sam zaradio najviše novca u kriptu, baš poslije velikih padova. Što nas to uči? Da uvijek treba imati u rezervi nešto dolara, eura, kako god već želite, fijata, nešto spremno u rezervi. Ako se desi neka vijest, mega vijest, mega bomba, mega spektakl, ako padnu veliki, meni je žao, meni je zaista žao u nekom padu bilo koje mjenjačnice. Mnogi će stradati, mnogi će ostati bez svega. A s druge strane, mi neće biti žao zato jer ti ljudi su odbili shvatiti fundamente kripta, fundamente ove priče, kao što sam rekao u prijašnjem videu. Znači, nije tu kripto napravljen zbog mjenjačnica. Mjenjačnice su se stvorile radi kripta radi kripta, da bi profitirale, da bi zarađivale kamione, milijone i tako dalje na fijevima, na razno raznim uslugama uh, koje pružaju. I to je transparentno, to je ok, to je tržište, imaju na to pravo i to je to. Međutim, da li su ljudi zaboravili one glavne fundamente da treba samo otići tamo razmijeniti, svoje kriptovalute, razmijeniti svoj novac za kriptovalute, dajte im taj fi. Dajte im ta 2-3%, 1%, posto pola posto, ko ima najbolje uvjete na tržištu, idite kod njega i dajte mu taj fi. Ali Justin Sun nije vaš prijatelj kućni, pa da držite na hobiju s cijelu svoju životnu imovinu. CZ Binance nije kum na krštenju vašem djetetu, pa je ovaj zaslužio da mu vjerujete na najjače. Svaćate? E, I tako dalje. Ove, ne, ove lokalne mjenjašnice tu po Balkanu, mnoge od njih imaju i, i, svoje ispostave i urede i tako dalje. I meni jedna žena rekla, izrazito cijenim i poštujem njezino mišljenje, ona mi je rekla da ona drži sve na toj mjenjašnici samo zato jer kad dođe tamo su oni jako ljubazni. Svaćate? Pa neko mora biti ljubazan ko radi tamo na šalteru i njegov posao je da bude ljubazan. Međutim, da li ste vi ljubazni prema svom naučaniku, odgovorni prema svojoj imovini, prema svojoj budućnosti, prema svojoj djeci, prema svemu, da li ste vi odgovorni kad držite sve to kod svih njih? Svaćate? A ne želite, odbijate pomisao, educirati se i naučiti kako na najjednostavniji način sačuvati svoje kriptovalute i skloniti. Jer što ako je ovo istina? Mi pričamo o 300 adresa, oni njih optužuju da su oni tradali sa 300 adresa. Što ako je zaista CZ, Chongpeng Zhao i cijela ta njegova Čunga ekipa, što ako su oni zaista što ako su zaista, kad ste vi tamo uh, ulagali uh, stručnjaci ovi sa Balkana, ima ih jako puno stručnjaka sa Balkana, vrhunski trejderi, ovaj, vrhunski trejderi koji su uh, platili članke o sebi u razno raznim medijima, koji su iznajmili Ferrari, koji su iz, iznajmili Lamborghini, iznajmili vilu tamo sa bazenom da prikažu svoj uspjeh, slikali se u megagradovima i onda su rekli, ako kupite moj kurs i vi to možete, kužite. Što ako su takvi Takvih je miliona na svijetu. Oni se klade tamo da će Bitcoin skočiti i dođe CZ sa svojih 300 naloga, izmanipulira cijenu, Bitcoin padne, pomete im tradeve i uzme Binance. Milijone na njihovim tradeovima. Dođu ovi stručnjaci, traderi, balkanski iz cijelog svijeta, Bitcoina na nekoj cijeni, oni se klade tamo da će Bitcoin pasti jer oni su proučili čart, razumijete? Oni znaju, on ona strelica ovako, strelica ovako, kad se one tu susretnu. Ako probijemo ovo, ide dolje, on odmah tamo uloži da će past. A dođe Chang Peng Zhao sa svojih 300 naloga, odrade ko zna koliko stotina miliona kupovina, dignu cijenu Bitcoinu i pometu sve ove tradere, ove velike stručnjake koji su iznajmili vilu Lamborghini, kupili sat iz Turske, neki sjajni i platili pet člana kod sebi. Svačate, međutim, nije meni žao ni njih. Ok, sve pet. Međutim, što ako je istina? I sad zamislite, vi dobivate sve te informacije, puno toga i fad, kažem, od sto, od sto napada na Binance, sto puta se pokazalo do sada da je bio fad, da su bili udarci na njih, zato jer su najjači, zato jer su ko zna kakve to globalne igre, kakve priče, amerika kina ratovi ovakvi onakvi sajber ratovi eh, ekonomski ratovi Ko to više može pratiti međutim koja je odgovornost onda nekoga prema sebi i svoju poziciju u kriptu ako drži sve kod njih na primjer kužite ok ne morate vi imati novčanik nemojte nikad imati novčanik ne, mojte, ne, mojte, pust, ne pričamo mi sad ovdje nije priča o kripto novčaniku nego je priča o mjenjačnicama ako ste naučili kako napraviti nalog na binance ako ste naučili kako uh, napraviti depozit sredstava na Binance, ako ste naučili kako kupiti kriptovalutu, kako prodati kriptovalutu uh, i držite sve na binance opet ste neodgovorni. I bez priče o novčaniku, nemojte kupiti novčanik. Ali zašto onda nemate nalog na pet mjenjačnica? Pa minimizirate vaš rizik. Pa imate, ako, ako vam je portfolio 1000 dolara samo, Držite 100 dolara na Binance-u, 100 dolara na Krakenu, 100 dolara na Crypto.com, 100 dolara na, nemam pojma, na, na Kriptomatu, 100 dolara na Huobiju, napravite na 5, 6, 7 mjenjačnica onda naloge. Pa barem na takav način se probajte osigurati ako vam je puno kupovati kripto ako se možda bojite, nesigurni ste u sebe, ne daj Bože. Jako puno ljudi mi kaže, ja nemam kripto novčanik, jer se ja bojim pogreške, da nešto krivo pošaljem i da ću ostati bez svega, svaćate? Poštujem, Poštujem ne, ali. Ali nemojte držati onda sve na jednoj mjenjačnici. Svaćate? I ovo nije sad priča o Binanceu. Ako imate sve na hobiju, na primjer, opet ste neodgovorni prema sebi. Ako imate sve svoje kriptovalute na kripto.com, opet ste neodgovorni prema sebi. Ide sve na povjerenje da vi vjerujete da će njihov CEO, CFO, C, ovaj, C, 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 onaj, čunga lunga CEO, da će oni svi odraditi sve kako treba, da će sve biti pošteno i da se ništa na tržištu neće dogoditi da oni budu uzdrmani. A da li bi se vi kladili da se ništa neće dogoditi? Da ne postoji neki dokaz. Evo, optužili su prije pet dana uh, Justina Sana, Huobi, da su manipulirali tržištem. Nije prošlo 72 sata, ovaj, sada dolaze optužbe protiv, uh, protiv Cizija, Chong Peng Zhao, Čupa uh, Čups, Čunga Lunga, Čipi uh, Čips i tako dalje i ekipa da su manipulirali ko zna što su radili sa 300 naloga. A imamo Tri, četiri mjeseca unatrag imamo dokaze jedan kroz jedan privođenja, uhićenja, milioni ljudi ostali bez svega jer je FTX manipulirao ko zna s čime. I da li bi vi stavili ruku u vatru za našeg dragoga Chong Peng zao da on nije, na primjer? Kužite, ima na Balkanu ova jedna izreka, kaže se za sve ove sad vlasnike velikih kompanija, milionaše, tvornice, avioni, kamioni, tisuće zaposlenih i tako dalje. Ima ona jedna izreka, kaže svega pitaj, ali ne pitaj ga za prvi milion. Ne pitaj ga za prvi milion tamo 92. 93. kako je on došao do prvog miliona. Kužite, Binance je ludilo, najveća kompanija na svijetu. Razumijete? Međutim, Sek i sve ove službe koji žele zgaziti Binance, oni znaju da Binance sad nema nikih problema. Ali to je ono, sve rade po ps -u. Ali oni kopaju. Oni traže taj prve greške. Kako si stekao prvi milion? Karikiram samo što si radio, da li si manipulirao, a vjerujte mi, dosta godina unatrag puno toga u kriptu nije bilo čisto. U hodu su se mnogi slagali, u hodu su se mnogi preslagivali, u hodu su mnogi neke stvari regulirali da bi bili legit, da bi sve funkcioniralo, da bi njihovo poslovanje moglo biti posloženo u svim zemljama. Što ako krenu kopat po prošlosti mnogima? Što će iskopat? Boli me briga. Mene osobno boli briga što će iskopat. Jer ja sam ispoštavao dvije stvari u ovom trenutku dvije stvari. Neću vam dati savjet jer ništa na ovom kanalu nije savjet, ništa nije bilo, nije i neće biti kripto savjet jer ja nisam financijski niti kripto savjetnik. Međutim, ja se držim dvije stvari. 30%, 30 svoje imovine držim u dolarima, eurima, u novcu. Nije sve u kriptu. Kužite, ako se dogodi, kao dva puta što se dogodilo, dva puta mi se dogodilo u posljednje dvije, dvije i godine, drastični padovi, krahovi tržišta, da sam uspio kupovati povoljno dobre projekte na povoljnim cijenama, što ako se dogodi treći put, pa ne bi sebi oprostio da nisam spreman. To je, to je, prva stvar na koju sam spreman. A druga stvar, moje kriptovalute su na novčanicima. Ja sam siguran, svačate. Tako da te dvije stvari. I sad što će biti sa Binance? Ja bih volio da je sve u redu. Ja bih volio da uh, Chong Peng zao čunga lunga, čupa čups, čipi čips i tako dalje, stavi ovako opet brojku četiri. Istražite malo što znači, što to simbolizira kad on pokaže četvorka. Međutim, što ako dođe sek sa čvrstim dokazima pa sek njemu pokaže ovo? Svaćate? A gdje smo onda?